Da su mladi ljudi u Velikoj Kladuši itekako aktivni, dokaz je i postojeće vijeće učenika druge srednje škole u tamošnjoj općini koje realizira i realizirat će u nastavku dosta još aktivnosti. Malo ćemo o tome svemu detaljnije danas govoriti. Moje gošće su predsjednica vijeća učenika druge srednje škole u Velikoj Kladuši Ilda Čehić. Ilda, dobar ti dan i dobrodošla. Hvala, Majda, bolje vas našla. I dvije PR menadžerice u vijeću učenika, Selma Mujagić. Selma, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala vam. I Erna Ibričić. Erna, dobar dan i tebi i dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, djevojke, prije nego što onako konkretno pređemo na temu u vezi vaših aktivnosti i projekata, moram da pitam kakav je put bio iz Velike Kladuše do ovamo, pošto je onako kišovito, a i nije baš kratko. Pa dobro, ja sam ljetos položila, pa tako da mama me je prvo pitala ili doćeš ti to moći, pa hoću moći, zašto sam polagala. Malo smo fulali jednu, dvije ulice, ali eto, došli smo na vrijeme. Ipak ste uspjela naći bez problema. Jesmo. Dobro, Ilda, evo, nekako o vama se pisalo i na portalima u Velikoj Kladuši i na mnogim drugima o vašim aktivnostima, o tome koliko ste zapravo vrijedne i kreativne. Pa evo, za početak da možda napravimo rezime vaših dosadašnjih aktivnosti. Vi ste onako na prilično lijepo obilježili i Evropski dan jezika i Dan učitelja. Jeste. Pa ova školska godina je krenula s tim da smo obilježili prvo Evropski dan jezika. Napravili smo kao neku malu radionicu između nas delegata gdje smo kružili razne države kako se na kojem jeziku kaže, ne znam, dobar dan, doviđenja, hvala, neke te sve riječi koje su nama bitne, bojali to, ukrašavali, snimili jedan video i tako, možemo nešto više Selma o tome reći. Dobro, ali evo, Selma i Erna, voljela bi da nam se prvo predstave, pošto su po prvi put u našim emisijama, koji smjer, koji razred i sl. I otkad ste, naravno, u vijeću učenika. Ja sam Selma, pohađam drugi razred poslovnog pravnog tečara. Delegat vijeća sam već dvije godine, ali sam PR menadžer već jednu godinu, to kad se je biralo novo rukovodstvo. Pre toga sam i koordinatorica lokalnog tima Asocijacije Velika Kladuša i eto. Dosta aktivna? Dosta. Erna? Ja sam Ibrić Erna, isto pohađam smjer poslovnog pravnog tehničara i delegat sam već dvije godine, a funkciju PR menadžera sam preuzela na početku drugog razreda. Svidjelo mi se i htjela sam pokušati, sad uživam u tome. Dobro, i šta konkretno, evo, kakve sve poslove i obaveze nosi PR menadžerstvo sa sobom? Kada radimo neke aktivnosti, slikamo, smišljamo šta ćemo staviti u opis, editujem slike, zabavno je i dosta toga se nauči kroz to. Naprimjer, nikad nisam editovala slike i smišljala opis za sliku, sad uživam u tome. I to nakon svake aktivnosti sjedneš da smišljaš i probaj lijep doživljaj. Odlično, Selma. Mislim da je meni najbitnije društvene mreže, pošto preko toga dobijemo najviše promocije i, da kažem, fanova. To je ono u čemu ja baš uživam na Instagramu i to. Dobro. Ilda, evo, otkako si ti na čelu vijeća učenika, da se tako izrazim, otkako si predsjednica, šta bi sve mogla izdvojiti, koliko su se ljudi više, odnosno omladina tamo, angažirala i koliko su postala aktivnija? Čini mi se i tekako više nego prošli put kada smo pričali o tome. Pa naravno, svakim danom, to jest svakom aktivnošću, raste i broj delegata gdje ostali učenici mogu napomenuti da vijeće učenika druge srednje škole ima 25 formalnih članova, stoga ove školske godine imamo 10 neformalnih članova gdje ja mogu uzeti za primjer razredu kojem imam zamjenicu i zapisničara vijeća učenika, imam još dodatno 3 učenika koji su neformalni članovi, naravno ne mogu biti upisani u dnevnik, ali mogu biti upisani u moju knjigu. Znaju, evo, Selma i Erna koliko se moje kolegice, Selmine kolegice aktivirale gdje one svaki put kažu hej, mogu li ja ići samo da vam pomognem nešto, da kružim, da bojim, da tako da imam baš dobar rating ako bi mogli reći. Dobro, šta bismo mogli izdvojiti evo od vaših pa onako aktuelnih projekata trenutno? Pa zadnje smo obilježavali Dan učitelja. Tu smo, trebali smo imati neku radionicu, ali spletom okolnosti nismo to održali, sa profesorima naravno, gdje smo napravili, ja i Erna, baš samo nam bilo tad odsutna, ali nebitno, napravili smo male poklončiće i poruku za profesore, gdje smo to uručili njima u zbornici. Par učenika je pročitalo sastave, jedan učenik je napravio baš izvrsnu pjesmicu za njih, nasmio ih sve, tako da smo to upriličili tad, a iduće sedmice, odnosno 17.11.
4. obilježava se dan srednjoškolaca, pa ćete onda vidjeti na našim društvenim mrežama kako smo mi to obilježili. Odlično, evo, vi ste poslali nekoliko fotografija, nadam se da će kolega u režiji da nam i to omogući da vidimo, odnosno da naši gledalci vide. Vi ste dobili laptop zahvaljujući vašim aktivnostima, odnosno aktivizmu Vijeća učenika. Laptop smo dobili povodom takmičenja koji smo obilježili za 8. mart. Napravili smo kratki video o tome, našim mišljenjima o današnjem svijetu, šta to žene doprinose i kako se treba ponašati prema njima. Eto, i pobjedili. Prvenstveno o položaju žena u današnjem svijetu, koliko su to žene uspjele na osnovu prijašnjih godina. Prošle, odnosno pretprošle sedmice su nam uručili laptop, evo imamo ovdje na slici gospođa Leila, čini mi se. Tako da taj laptop će nam sad baš koristiti. Dobro, evo ja ću iskoristiti priliku da Jernu pitam o njenom mišljenju kada je u pitanju aktivizam mladih ljudi u Velikoj Kladuši. Jesu li dovoljno aktivni, mogu li više i na koji način? Ja mislim da ih upravo mi podstičemo da budu aktivni, na primjer, ili da je donijela mnogo novih stvari. Nije to samo kruženje, tako, družiš se s ljudima, uvijek imaš želj doći opet kružiti, raditi nešto. I onda kad vide da smo ja i Selma aktivni, onda svi izraze da hoće, pa ih zanima. I mislim da upravo tako što nas par bude aktivno, dovodimo sve njih da se zanimaju za taj aktivizam. Mislim da je jako bitan i najljepša sjećanja se stječu baš kroz aktivizam. A u našoj Velikoj Kladuši su dosta aktivni, pogotovo druga srednja i naše vijeće. I također se trudim da aktiviramo i druge. Dobro, Selma? Pa dijelim isto mišljenje koje sa Jernom, pošto mi baš njih postičemo. Vidaju oni kako mi to lijepo organiziramo i kako donosimo atmosferu i, da kažem, pažnju privlačimo na Veliku Kladušu. Što još mogu dodati, zaboravila sam, a vidim sad na slikama, održali smo u prošle sedmice kestenijadu za budžet vijeća, gdje smo, evo, kao što vidite na slikama, pržili kestene. Evo imamo, na primjer, momka koji je neformalni član vijeća. Mislim, dosta njih nam je pomoglo tu pri guljenju kestena. Obilazili smo ulice našeg grada. Dosta ljudi nam je pomoglo, na primjer, nisu uzeli kestene, ali su dali određenu svotu novca. Da. Vi ste i svoje školske klupe na socijalni dan zamijenili radnim mjestima. Jeste. Ja sam bila u Radiju Velika Kladuša. Inače, volim da vodim neke emisije u školu, kao što se to može vidjeti. U osnovnoj školi sam također vodila. Imala sam želju da idem u Radiju Velika Kladuša, gdje sam, evo, zahvaljujući njima, vodim sad emisije, time out emisije koje se svode na tinejdžere, kako to tinejdžeri gledaju u današnjicu, šta to tinejdžeri vole, koje filmove i ostalo. Tako da me možete svake druge subote slušati na Radiju Velika Kladuša u 6 sati. Odlično, kako si se snašla u toj ulozi? Pa dobro, sad sam malo amatir, kako da kažem, ali super ide, zadovoljni su. Dobro, Erna i Selma, jeste vi? A mi smo radili na nekim radnim mjestima, dobro. Nema neke veze s našim smjerom, ali bilo zanimljivo iskustvo da vidite kako se to radi. Posmatrali smo sa strane i pričala nam je žena o apoteci, lijekovima i mnogo toga. Nije to, ja sam mislila da je to samo ono prodavanje lijekova. Toliko toga se krije zapravo iza tog pulta i toliko poslova ima i stvarno je bilo zanimljivo, išlo bi opet. Pa vidi se dosta da farmaceuti imaju stvarno odgovornosti prema nama. I nije to samo baš samo izdaješ lijekove, nego oni stvarno pitaju šta je nama i to. Dobro, kakva vam je saradnja s drugim vijećima? Pa, prošle godine smo imali saradnju sa oba vijeća gdje smo snimali film za vjeru u prošlost. Ove godine sad baš i ne znamo ćemo li imati neku zajedničku aktivnost, mada mislim iduće sedmice, to jest za dan srednjoškolaca, da ćemo raditi nešto skupa. A što bi još htjela izdvojiti, 23.11. ćemo napraviti odbojkaški turnir na području naše škole, naših smjerova, isto gdje ćemo taj novac koji prikupimo u budžet vijeća ostaviti. Odlično. Učenice vaše škole pobijedile su i na općinskom takmičenju, odnosno u košarci. Jesu. Ako sam dobro informirana. Jeste, jeste. Pa kao što možete vidjeti, pored vijeća i drugi učenici su aktivni možda koji nisu član vijeća, mada dosta cura koje su u drugim sekcijama su isto delegat vijeća, pa tako da eto, možemo se baš pohvaliti. Dobro, evo, vas dvije ste u smjeru poslovno-pravni tehničar. Znate li već otprilike šta ćete studirati i gdje? A moja želja tu bude pravo. Pa sad vidjet ćemo gdje. Nekako od malena sam se i igrala s tim i dalje mi drži želja da budem pravnik, pa ako Bog da, jednog dana. Dobro, Selma. Također bih voljela pravni fakultet, ali se još razmišljam bilo u Bosni ili u inostranstvu. Evo, za kraj još možda da najavimo neke od vaših predstojećih aktivnosti i projekata.
Kao što sam najavila, iduće sedmice dan srednjoškolaca, 17. i 11. Zatim 23. i 11. organiziramo na našoj školi, u području naše škole, odbojkaški turnir. Mislim da ćemo obilježiti dan državnosti Bosne i Hercegovine. I to je to za ovaj mjesec. Dobro, i naravno onako cilj vam je dalje da privučete što veći broj omladine, pretpostavljam. Jeste. I da se vaša priča što više širi. Jeste, i zahvalila bi se što, prvenstveno sad pred televizijom da imamo ogromnu podršku profesora te osoblja škole, direktora. Naravno, nađe se tu par profesora koji onako ne gledaju baš vijeće onakvim očima kakvih mi gledamo, ali nadam se sad kad gledaju nas ovako uživo da će vidjeti to nešto. Erna, Selma, Ilda, hvala vam najljepša. Ja vam ispred čitavog našeg kolektiva želim puno sreće i uspjeha dalje i da nam dođete sa novim pozitivnim temama i pričama i naravno sretan povratak kući. Važno, hvala puno.